Ik tu s challenge s utrkama posada u samcima i dvojcu bez kormilara seniorskih najboljih veslača bila je uvod u Miholjsku regatu gdje su nastupili ove godine najmlađi uzrasti. Prvi put u gradu na Dravi veslali su dvostruki olimpijski prvaci braća Sinković, a u utrci samaca Valent je bio bolji od svog brata Martina. Prije svega, evo, drago nam je doći u Osijek, nismo već bili par godina tu veslat na Dravi i vidjeti ljude, evo, stvarno su kupili u velikom broju. Ali nije nam nešto da smo trenirali za to, družimo se i to, ali naravno kad je utrka, onda damo maksimum, tako smo navikli, drukčije ni ne znamo. Tako da je sama utrka bila maksimalna i evo, bilo je stvarno lijepo. Lijepo je vidjeti tolike ljude, mislim da je i tak dobro malo da populariziramo veslanje u cijeloj Hrvatskoj i da dođu ljudi, da dođu klinci, da vide koliko je lijep sport ovaj i da nas bude što više. Ipak je ovo 500 metara, pa nije toliko da moraš biti utreniran full. Super je bilo, čestito je vrato na pobjedi, očekivano rekao bi stvarno predivno iskustvo s vama. Hvala svima što ste došli, hvala organizatoru za ovako super organizaciju i nadam se da će ponovo organizirati i da ćemo ponovo doći. Valent Sinković bio je najbrži u utrci samaca, braća Patrik i Anton Lončarić u dvojicu bez. Inače, ostali najbolji bili su Iktusovci David Šajn i Ivan Ante Grgić, te mađarski olimpijac Peter Vari Molnar. Imali smo konkurenciju Ivana Pitona, Marka Ukopinu koji su s nama formirali četverac ove godine koji se probao kvalificirati na olimpijske igre, tako da nije slaba konkurencija. Dečki stvarno su dobri veslači i odlični dečki, a evo mi smo došli sa odmora. Nama je ovo bilo jako teški, zapravo 500 metara, bez obzira što je to jedna četvrtina naše normalne staze, ali evo, dali smo sve. Mislim da smo pokazali i dalje ovdje ljudima u Osijeku kako to zapravo izgleda, pa makar i ovih zadnjih 500 metara. Svi su natjecatelji, posebice hrvatski olimpijci, istaknuli kako je bilo lijepo veslati na Dravi i popularizirati ovaj sport koji u Osijeku godinama ima uspješnu i dugu tradiciju. I Sinkovići su najavili dolazak u Osijek već sljedeće godine, a do tada njih kao i braću Lončarić te Šajna i Grgića čekaju veliki izazovi na međunarodnim natjecanjima. Ovaj sport, barem u Osijeku i poviđenom i na Miholjskoj regati, ima svijetlu budućnost i mogu se očekivati novi prvaci kako državni, tako i europski i svjetski.